U ovom receptu ću vam pokazati dvije verzije. Mogu se pržiti, okus je kao punjene krafne, ili varijanta iz pećnice. Dva i pol decilitra mlijeka dobro ugrijati. Maknuti s vatre pa dodati 75 grama maslaca. Ostaviti da se kratko ohladi do upotrebe. 550 grama glatkog brašna, možete koristiti i brašno za dizana tijesta, dapače. 25 grama šećera, nemojte staviti više šećera jer će u protivnoj i u prženoj verziji jastočići prebrzo potamniti izvana, a biti će eventualno sirovi iznutra. 8 grama soli, opcija po želji ako imate vanil šećer. 7 grama suhog digo kvasta, standardno pakiranje. Opcija ako imate i volite, ribana korica, malo limuna i naranče. Sada je mlako, ne smije biti vruće. Odlična opcija 3 velike žlice ruma. Ako ne želite alkohol, možete dodati istu količinu mlijeka. 2 cijela jaja. Dodati polovicu brašna. Preostalo brašno. Ovo je jako bitna faza u pripremi tijesta. Morate baš dobro miješati par minuta. Neki kažu klofati tijesto kuhačom. Tijesto je poprilično ljepljivo za prste kao što vidite, ali takvo mora biti. Nemojte samo inicijativno dodavati više brašna. Ostaviti tijesto da se diže sat vremena. Može biti pokriveno i krpom, ne mora biti poklopljeno. Sada je tijesto još ljepljivije za prste, ali nakon što ga isklofate, ako se smijem tako izraziti, par minuta, više neće takvo biti. Malo istog brašna ispod i odozgora. Promjer mora biti oko 50 cm. Debljina je svega 4 do 5 mm. Dodati oko 100-150 grama nadjeva, ja sam koristio lješnjak čoko namaz. Možete kombinirati kao i ja više vrsta nadjeva. Ja sam uz lješnjak čoko namaz dodao i pekmez od smokvi, njega baš volim. Premazati rub s malo mlijeka. Rezati u sredini. Rolati iznutra prema van. Sada imate dvije opcije. Možete sve prebaciti na namašćeni pobrašnjen lim, pokriti i ostaviti da se diže pola sata i peći 20 minuta na 200 stupnjeva sa uključenim gornjim i donjim grijačem. A možete ih i pržiti. Okus je kao punjene krafne. U tom slučaju nastavite slijediti recept na ovaj način koji upravo gledate. Ostaviti prostora između da se ne dodiruju. Pokriti prvi put na 15 minuta. Okrenuti. Pa opet ostaviti pokriveno narednih 15 minuta. A za to vrijeme podesiti slabiju vatru, naravno ne preslabo, ali ne smije biti jaka. Neka sredina je optimalna. Pričekati da se ulje dobro zagrije.
ponovo okrenuti i pržiti upravo na toj strani kako ste okrenuli. Minutu i pol poklopljeno s jedne i minutu s druge strane bez poklopca. Ako malo iscuri, budite bez brige, odmah će se na to mjesto zatvoriti. Šećer u prahu. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak, savjeti i preporuke za razne slične izvedenice tijesta, koje bi volio da probate.